Uživo iz Zaprešića za časopis Paliguma, ovdje Ranko Aloga na terenu sa poznatim hrvatskim drifterom Miroslavom Mrgodom Zrnčevićem. Recite mi, Mrgode, što se desilo na zadnjem natjecanju? Pa spalili smo kuplung. Pa kako ste to uspjeli? Sad ću ja to ukratko objasniti. Dakle, imaš špulicu koja ide na ovu gore, ova što se vrti. I onda ti ovo je stari kuplung, taj smo spalili. Znači tu vidiš da se lijepo vidi boje. Ovdje pogotovo vidiš ovo to smo spalili. Sad uzeli smo drugi kuplung koji je jači, veći i bolji. Ovo je Exidijev kuplung i to smo shvatili da to ne valja. I sad smo uzeli Oxidijev kuplung. Znači ovo je novi set kuplunga koji vidiš da je veći, čvršći, pasivniji, sve. I to malo su veće, rotacijske mase su malo samo veće. To nije, mislim, usporedbi radi samo pogledaj koliko je to snaga. Čisto da dobiješ. Ovo je duplo, ako ne 1,7. Veći kuplung. I sad stavit ćemo ovaj tu kuplung gore, nema 40 kg u njemu, to će biti malo mase, samo ćemo sice izbaciti van i taman, evo. Malo je rabljen, samo malo porabljen, ali inače je okej. Nema na njemu 150.000. Hvala. Za časopis Paliguma uživo iz Zaprešića Ranko Aloga. Hvala i doviđenja.